Ako si nekada osjećao da ne dostigneš svoj puni potencijal, vjerovatno se pitaš šta treba promijeniti u svom životu. Na kraju ću ti pokazati kako 10 jednostavnih promjena može potpuno okrenuti tvoj život. Ja sam vaš voditelj, a sad ćemo zajedno otkriti što vam treba za uspjeh. Uživljeni smo u svijet koji nam konstantno nameće nova ograničenja i negativne poruke. Naša okolina, mediji, ljudi oko nas, sve to nam nameće šta smo i šta nikad nećemo biti. Međutim, istina je da svaki od nas ima u sebi nešto što ga čini jedinstvenim i što ga može odvesti uspjeha. Da bi se to postiglo, moramo shvatiti koje su stvari koje nas odvraćaju od cilja. Prva stvar koja nas sprečava da dostignemo svoje ciljeve je nedostatak jasnoće. Šta točno želite postići? Koje su vaše vrhunske vrijednosti i ciljevi? Ako još uvijek niste odredili šta želite postići, sigurno ćete lutati kroz život bez smisla. Druga stvar koja nas sprečava je strah od neuspjeha. Svi smo negdje u životu doživjeli neuspjeh i sram, ali upravo iz tih situacija možemo naučiti najviše. Treća stvar koja nas sprečava je nedostatak disciplin. Bez disciplin možemo imati sjajne ideje, ali bez njih nikada nećemo doći do cilja. Četvrta stvar koja nas sprečava je loše društvo. Ljudi oko nas mogu nam dati podršku ili nas spustiti na dno. Peti faktor je naše vlastito mišljenje o sebi. Ako sebe smatramo neuspješnim ili manje vrijednim, nikada nećemo nikuda stići. Šesta stvar koja nas sprečava je nestašna komunikacija. Naša komunikacija s ljudima oko nas, kao i komunikacija s našim vlastitim srcem, je ključna za uspjeh. Sedma stvar koja nas sprečava je strah od promjene. Promjena je jedina stvar koja je sigurna u životu. Ako se ne budete prilagođavali, ostati ćete za drugima. Osma stvar koja nas sprečava je nepostojanje strategije. Strategija vam pomaže da postavite ciljeve i plan za njihovo postizanje. Deveta stvar koja nas sprečava je nedostatak izvršenja. Bez izvršenja, bez obzira koliko dobro znate šta treba raditi, nikada nećete postići svoje ciljeve. Deseta i posljednja stvar koja nas sprečava je nedovoljna vizija. Vizija nam daje smisao i cilj u životu, a bez nje smo kao brod bez kompasu. Sada, kada ste shvatili šta vam treba za uspjeh, vrijeme je da krenete u akciju. Na kraju ću ti pokazati kako 10 jednostavnih promjena može potpuno okrenuti tvoj život, i to je upravo ovo. Primijenite ove 10 stvari u svom životu i osvajajte svoje ciljeve. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče. Stegnut biceps zvono.